DRS, depilirana radio stanica. Postoji legenda da ima jedna pjesma na koju te Nikšićanin ne umije podsjetit. I'm in love with the shape of you, I'm in love with your body. Vaj. Vidovo. Izvini, pjeva. Majka stara moja pita, može li jedna od nje, evo pare sve. Koja pjesma, brzo? Danas majko ženi svoga sina. Danas šta? Danas majko ženi svoga sina. Danas majko, ne znam, koja je to, šta pjevo, čemu? Ček da te podsjetim. Aj, ne za ovo. Danas, kako ide dalje, a? Danas majko, ženi svoga sina, znaš? Vidiš da znaš. Molim te, makni pištolj, imam strah. Nije to pištolj budalo, ni klona, kajdanka, vidi. Nemoj da te stalno podsjećam, ćeš mi ostati u ruki. Ajde, pozdravi sa fino majku, Dragica se zove, i otpjevam to, ajde. Specijalno za gospođu Dragicu. Idemo svi, danas majko ženi svoga sina,